Lijepan pozdrav još jednom ovdje iz našeg ljetnog studija Radio Livna. Preselili smo se ovdje sa glavne gradske šetnice i zadovoljstvo mi je što mogu ugostiti, što možemo svi skupa ugostiti ovdje njega na njegovim zgonima. Zlatko Dalić, izvorni hrvatske nogometne reprezentacije, na svojim zgonima, mjestu gdje je počela njegova nogometna priča. Zlatko, dobar vam dan i dobrodošli evo, na vaša zgona, kako rekao. Svima, evo, zaista se ugodno osjećam ovdje kao i uvijek. Druga godina s redom, nogometni kamp, opet lijepa priča, opet puno ljudi, puno djece, što je najvažnije, da se okupimo i mislim da se ovo jedan period godine kada je najljepše u Livnu, kada je puno ljudi i da ta nogometni kamp bude jedan još više motiv svima nama. Ovo je moj grad, moj klub, moj stadion gdje sam ja počeo svoju karijeru i evo, vraćam se ponovo tu sa velikim veseljem i sa zaista lijepim motivima. Evo, ne moram vas ni pitat, mislim, i sami govorite i vidi se na vašem licu i ovdje kad nam se obraćate na otvaranju, vjerujem da ste zadovoljni s ovim kako protječe do sada sve i prošle godine, a evo i prvog jutra kampa. Ma kako ne, prvo veliko hvala nogomet klubu Troglav i svim volonterima koji se trude oko ovoga kampa i koji sve skupa organizirali, jer ovo je zaista jedan težak i veliki posao koji treba pripremiti sve ovo skupa za 200 djece. S druge strane, zaista hvala i roditeljima koji su opet doveli svoju djecu ovdje i dali nam povjerenje. Ovo je druga godina i da je bilo još duplo ovoliko mjesta, kamp bi bio pun. Po meni ovo je jedan možda od najmasovnijih i najboljih kampova u ovoj regiji. Tu će biti 40 trenera iz cijele regije i zaista velika hvala njima koji su došli ovdje u ovo ljetno vrijeme, ali velika hvala Hrvatskom nogometnom savezu na podršci koju su nam dali i poslali svoje instruktore ovdje. Znači da i oni cijene ovo što mi radimo. Upravo to je moje pitanje iduće bilo. Izuzetno jako delegacija osim vas, naravno Hrvatskog nogometnog saveza, to je profesor Milanović, to je gospodin Stipe Pletikosa, Marijan Mrmić i drugi. Onako, poprilično jak sastav HNS-a je danas ovdje u Livnu. Pa bit će još jači. Bit će još jači ovih dana, doće i predsjednik saveza, doće i bivši igrači, vatreni, bit će nam zaista puno i ja bih želio da ova tri dana se svi skupa družimo u Livnu, da se veselimo, da uživamo ovome svemu što naš grad pruža i da se napokon i kasnije se skupa vratimo opet nekim drugim okolnostima. Mislim da ovo je jedna velika stvar za sve nas zajedno i da moramo svi mi zajedno koji smo van Livna dati podršku i pokušati što je moguće više približiti naš grad drugim ljudima. Tako je, u četvrtak, veliki spektakl, srce Livna, možda i najbitnija stvar od svega ovoga. Četiri su udruge u pitanju, naše lokalne za koje prikupljamo novac, nešto zaista što ljudima život znači u konačnici. Plan je bilo sjajno, skupili smo dosta novaca, podijelili svim udrugama, onima kojima je to najpotrebnije, najbitnije i to je velika stvar, napravite humanitarne stvari. I sad zaista u četvrtak očekujem još veći posjet nego što je bio prošle godine i pozivam zaista sve da dođu, da budu sudionici toga velikoga spektakla humanitarnoga u prvom redu. Bit će utakmica u 18 sati, doće dosta bivših igrača, bivših vatrenih koji će biti dio tog spektakla. Jedna prigoda ih ponovo mi pozdravimo ovdje u našem gradu. Na kraju će biti taj humanitarni koncert i očekujem zaista da se ljudi odazovu tome. Evo, moj poziv svima koji su u mogućnosti da dođu u četvrtak na stadion i da to bude kruna i kraj ovoga lijepoga kampa i ovih lijepih tri dana u Livnu. Još vas moram pitati, uz nogometnu loptu čini mi se da vam je marker ovaj rekvizit glavni. Koliko ljudi traži potpis, je li lako? Nije lako, treba imati puno strpljenja, ali tako? Pa dobro, gledajte, ako ljudi pokažu prema vama je neki respekt, poštovanje, vi to morate uzvratiti i meni to nije teško. Ja nemam pravo biti umoran, nemam pravo niko odbiti jer to je tako sada i mislim da su to lijepe stvari, lijepi doživljaj. Ljudi žele sliku, žele potpisi, ja sam spreman to napraviti i zaista neka to bude i previše, ali kažem, ja nemam pravo nikog odbiti i nemam pravo biti umoran. Ja sam zbog ovih ljudi ovdje, oni su moja velika podrška, moja velika snaga, moj veliki motiv. Tako da samo zajedno možemo praviti dobre stvari. Hvala vam lijepa Zlatko, hvala što nas okupljate drugu godinu za redom ovdje i uživajte u svom Livnu, odmorite se ovog dana ovdje. Pa hvala koliko budete mogli. Hvala i vama svima i medijima koji ovo pratite i koji ovo propagirate i zaista još jedan put moje veliko hvala organizatorima, volonterima koji su ovo pripremili. Hvala roditeljima koji su dobili svoju djecu, hvala instruktorima Hrvatskom savezu, svim trenerima koji su ovdje i koji daju podršku ovome kampu. Nadam se da će on postati tradicija, da će on postati
jedna praksa svih nas i da će biti uvijek ovoliko djece, da će uživati u nogometu, u igri i da će biti opet u našem Livnu. Hvala vam Zlatko još jednom na susretljivosti. Hvala i vama. Dragi slušatelji, dragi gledatelji, bio je to čovjek koji nas je okupio ponovno ovdje na Zgonima, Zlatko Dalić, izbornik hrvatske nogometne reprezentacije, naš ponosni Livnjak. Mi ćemo biti svaki dan ovdje na Zgonima, a kako se bolje odjaviti iz današnjih programa nego sa Zlatkom. Hvala vam lijepa i ostanite dalje uz program Radio Livna, Pro TV-a.